prometnoj nesreći koja se dogodila jučer oko 17 sati i 20 minuta na autocesti između Nürnberga i Minhena. Najbolji hrvatski košarkaš Dražen Petrović izgubio je život u ponedjeljak oko 17 sati i 20 minuta u prometnoj nesreći kod mjesta Denkendorf na autocesti između Nürnberga i Minhena. Do nesreće je došlo nakon što je tegljač iz suprotnog pravca naglo zakočio, preletio na suprotnu stranu autoceste i preprečio se preko sve tri vozne trake. Na tegljač je naletilo vozilo u kojem se na mjestu suvozača nalazio hrvatski reprezentativac Dražen Petrović. Teže su ozlijeđene 23-godišnja vozačica automobila u kojem se nalazio Dražen, te njihova 53-godišnja suputnica. Dražen Petrović je sa zrakoplovnom kartom u ruci do zadnjeg trenutka dvojio, ući u zrakoplov ili poći u Minhen i sutra zrakoplovom za Zagreb. Odabrao je drugu mogućnost. 1993. godine na Mirogoju se 100.000 Zagrepčana oprostilo od Dražena Petrovića. Po mnogima najveći hrvatski sportaš svih vremena poginuo je nekoliko dana ranije u prometnoj nesreći pokraj bavarskog grada Ingolstadta. Šokantna vijest pogodila je ne samo nas u Zagrebu i Hrvatskoj, već i tisuće ljudi, sportaša, sportskih i košarkaških navijača širom svijeta, podjednako u Europi i Sjedinjenim Američkim Državama. Samo dan prije tragedije, Dražen je u Poljskoj u posljednjoj utakmici kvalifikacija za europsko prvenstvo, u kojoj su igrale Hrvatska i Slovenija, postigao 30 koševa. Od Frankfurta, kamo je hrvatska reprezentacija nakon utakmice doputovala iz Poljske, odlučio je za Zagreb umjesto zrakoplovom s ostatkom momčadi put nastaviti automobilom koji je vozila njegova djevojka. Toga popodneva po kišnoj i skliskoj autocesti vozač kamiona tegljača njemačkih registarskih oznaka pokušao je izbjeći nalet na osobni automobil u svojem traku. Izgubio je kontrolu nad vozilom, probio zaštitnu ogradu na sredini autoceste i prepriječio se preko sva tri traka suprotnog smjera. Vozač je izašao iz kamiona i nastojao ostala vozila upozoriti na opasnost, no za crveni Golf u kojem je bio Dražen bilo je prekasno. Velikom se brzinom zaletio u cisternu. Dražen je poginuo na mjestu nesreće, a njegova djevojka koja je vozila automobil i druga suputnica bile su teško ozlijeđene. U Hrvatskoj je vijest bila primljena s nevjericom. Ljudi nisu mogli povjerovati u takvu sudbinu čudesnog sportaša kojeg su nazivali košarkaškim Mozartom. Mnogi će ga pamtiti po sjajnim sportskim uspjesima, tricama i ustrajnim treninzima od Šibenke, Zagrebačke Cibone do Madridskog Reala i američke NBA lige. No Dražen je bio i sjajna osoba. Jednostavan i skroman bez obzira na popularnost kakvu je uživao. Nekako upravo u vrijeme vrhunca slave našao se u Zagrebu, a u nekadašnjem kinu Balkan, danas Europa, prikazivao se neki dobar film. Red za ulaznice protezao se sve do današnjeg spomenika Tinu. Do kina je došao i Dražen sa svojim prijateljem koji ga je vidjevši koliko se čeka, nagovarao da kupe kartu preko reda. On je na to samo odmahnuo i stao u red zajedno s ostalima te pokazao koliko je velik. To šta fali riči, šta nas manje ima, šibenska će pisma vraćati te svima. Sve je manje suza, a ti se ne ljuti. Slomljena nam duša u prsima čuti. Život leti, kapetane, mladost biži, a na srcu friži. Dok nas naše kampanela i sad bude od Boga batude. Svoju si dobrotu
ostavi ja svima. Nekoj novoj dici igroz baldekina. Život leti, kapetane, mladost biži, a na srcu friži. Dok nas naše kampanela i sabude od Boga batude, svoju si dobrotu ostavi ja svima. Nekoj novoj dici igru s baldekina. Kad ne dion klapa, skupi se u kali, svi se tebe situ, kapetanin fali. A dani se vrte, ka basket ka sriča, najljepšu si priču o mladosti priča. Život leti, kapetane, mladost biži, a na srcu friži. Dok nas naše kampanela i sabude od Boga batude, svoju si dobrotu ostavi ja svima. Nekoj novoj dici igru s baldekina. Svoju si dobrotu ostavi ja svima. Šibeniku svome,